Dvije djevojčice, prva djeca rođena u 2021. godini u Zagorju. Krapinsko-zagorska županija pokazala veliko srce za područje pogođeno potresom. Nogometni klub Zrinski Farkaševec iz grada Samobora prikuplja humanitarnu pomoć. Vlak od Zaprešića do Savskog Marofa sada vozi dvostruko brže. Zaprešićani u novoj godini žele zdravlje, mir i jedinstvo. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Već tradicionalno na početku svake godine Krapinsko-zagorska županija daruje prvorođenu djecu sa svojega područja. Ove godine to su bile dvije male Zagorke jednakog imena, Ema. Prve ovogodišnje bebe rođene u Zagorju dvije su djevojčice. Osim ovih dobrih vijesti na odjelu ginekologije istaknuli su i kako je u 2020. godini rođeno više djece nego one prethodne. Današnji prvi dan nove godine zasjelo je sunce i našli smo se na najbolje moguće mjesto, a to je u rodilištu opće bolnice Zabok. I jer je već dva puta smo čuli dječji smijeh, rodile su nam se dvije Zagorke, dvije Eme. U iščekivanju smo trećeg poroda gdje će nam se roditi prvi Zagorec u ovoj godini. Što se tiče prethodne 2020. godine, s veseljem opet ova teška vremena i COVID-a i ovih potresa koji su ranili našu domovinu, moramo ipak tračak optimizma imati u tome da smo u našem rodilištu opće bolnica Zabok i bolnica hrvatskih veterana imali 57 poroda više nego 2019. godinu. Osim darivanja prvorođenčadi, županija svake godine kupi i novi dio opreme za samu bolnicu. Mi svake godine nešto kupimo novo od opreme, a za ovu godinu smo upravo definirali da će to biti stol za porod koji je vrednosti negdje oko 150.000 kuna. Nabavkom stola za porod županija će dodatno doprinijeti boljim uvjetima na odjelu ginekologije opće bolnice Zabok. Krapinsko-zagorska županija također je pokazala veliko srce za područje pogođeno potresom. Konvoj iz Zaboka otpremio je prema Zagrebačkom velesajmu ukupno 30 tona sakupljene humanitarne pomoći koja će se podijeliti stanovništvu stradalom u razornom potresu. Otkad se dogodio razoran potres pokraj Petrinje, zagorskim društvima Crvenog križa javili su se mnogobrojni volonteri, udruge i jedinice lokalne samouprave, pomoću kojih su napunili 3 kamiona i 9 kombija sa 30 tona humanitarne pomoći. Išlo se ciljano na prikupljanje hrane, higijene, zaštitnih sredstava, deka, popluna, krevetnina. Javila nam se srednja škola Bedekovčina koja nam je donirala 120 deka i ovih popluna. Terenu su nam trenutno potrebni, dakle, agregati, grijalice, peći, građevinski najlon, lampe i strujni kabeli. Dakle, ovo što smo naveli, lijepo molimo, gradska društva i dalje prikupljaju. Molim sve koji god mogu da se priključe u doniranje, da sve ide preko naših društava Crvenog križa, jer na taj način ćemo moći kontrolirati procese i biti sigurni da će pomoć doći upravo do onih kojima je najpotrebnija. Zagorski vatrogasci su se već u prvim satima nakon potresa uputili na stradalo područje. Tako da smo već prvi dan imali na terenu 17 naših vatrogasaca koji su u centru Petrinje pretraživali 3 ulice, pretraživali ruševine kuća i zgrada u cilju pronalaska osoba koje su još eventualno zaostale. Dodajmo da je župan donio odluku o 200.000 kuna jednokratne pomoći stradalim područjima. U izradi su i 4 kontejnera koja će sljedeći tjedan biti donirana potrebitima u Sisačko-moslavačkoj županiji, a predviđena je izgradnja jednog velikog kontejnera u kojeg bi bila prebačena nastava iz jedne srušene područne škole. Nogometni klub Zrinski Farkaševec iz grada Samobora prikuplja humanitarnu pomoć. Ivan, Mario i Mario pozivaju svoje sugrađanke i sugrađane da iako se kalendarski nalazimo u blagdanskom vremenu, ne promatraju veliku nevolju u kojoj su se našli stanovnici Banije i okolice, nego se priključe akciji prikupljanja trenutno najpotrebnijeg. Iako se nalazimo u vremenu kad bismo se trebali odmarati u toplini svojih domova, u društvu najmilijih, većina Hrvatske tako se ne osjeća.
Članovi kluba Zrinski Farkaševac, navijači Šumari i prijatelji nakon posjeta selima oko Gline pružili su nužnu pomoć dan nakon potresa. Pripremili su još jedno djelovanje kojim prikupljaju najpotrebnije za pomoć stanovnicima potresom pogođenih područja. Odjeće i deka trenutno ima dovoljno, voda i konzervirana hrana uvijek dobro dođu, a najviše je potreban građevinski materijal kojim bi neke kuće barem privremeno prilagodili za život do proljeća. Građevinski materijal i razne potrepštine dostavit će na ciljane adrese onih koji trebaju tuđu pomoć u Petrinji i okolici. Tokom ponedjeljka i utorka članovi kluba dežuraju u sportskom centru u Farkaševcu između podneva i 18 sati. Tamo možete dogovoriti i drugi termin, potreban prijevoz te istovar ili utovar materijala. Na relaciji Zaprešić-Savski Marof brzina prometovanja vlaka podigla se sa 60 na 120 km na sat. Ova promjena rezultat je radova na toj dionici pruge, a iz HŽ infrastrukture poručuju kako će iduće godine započeti obnova pruge od Zaprešića do Zagreba, točnije zapadnog kolodvora. Svi radovi trebali bi biti završeni do ljeta 2022. godine. Vlakovi na relaciji Zaprešić-Savski Marof sada voze dvostruko brže, čak 120 km na sat. Zbog radova na obnovi pruge zamijenjeni su kolosijeci tračnica, sanirani su mostovi, uređeni prijelazi te obnovljeni objekti uz samu prugu. Ove promjene primijetili su i putnici koji su izrazili zadovoljstvo novom brzinom vlaka. Stvarno je lijepo i super, lijepi vlak i sve, i stvarno redovito vozi i sve, svaka im čast, mislim stvarno lijepo. Super, evo ja sam zadovoljna. Puno je kvalitetnije nego prije što je bilo. Nema onaj... Brže ide i ono, nema da drma. Super je. A gledajte, svako povećanje brzine je dobrodošlo. Svakom, to je kvalitetni prijevoz, neće kasniti, to je svakom slučaju značajno. Radovi na obnovi pruge vrijedni su gotovo 366 milijuna kuna, a veći dio financiran je iz kredita Svjetske banke. Ovom obnovom povećat će se razina ukupne sigurnosti, brzina kretanja vlakova i kapaciteta pruge, te omogućiti prijevoz većeg broja putnika na dnevnoj razini. S time se slaže i strojovođa koji upravlja vlakom na ovoj dionici. Pa puno se promijenilo, naravno. Brzina veća, sigurno, kao prvo sigurnost samih putnika veća, vlakova same vožnje. U sklopu tih radova planirana je i obnova kolodvora Zaprešić i podsused Tvornica, te stajališta podsused i Kustošija. Iz HŽ infrastrukture očekuju kako će radovi biti završeni do ljeta 2022. godina bila je izazovna i teška godina, koja je svoj trag ostavila na svima nama. Ipak, usprkos potresima, pandemiji i krizi, Hrvatska je ponovo pokazala snagu i jedinstvo. S time se slažu i građani Zaprešića koji su nam otkrili svoje novogodišnje želje. U potresu 29. prosinca grad Zaprešić pretrpio je najveća oštećenja u Zagrebačkoj županiji, pa si shodno tome njegovi stanovnici u novoj 2021. godini najviše žele zdravlje, mir i sigurnost. Da nam bude ispunjena sa zdravljem i prvenstveno mirom, da se oslobodimo ove bolesti, ovog COVID-a nesretnoga. Mira, evo, svima mira, da se malo krenemo sebi, obiteljskim vrijednostima, tu se čovjek najbolje vježba u strpljenju, ljubavi, velikodušnosti. Zdravlje, da prođe korona, da nema potresa i da budemo bolje ljudi. Kako je situacija oko potresa koji je razorio Petrinju, Glinu, Sisak i okolna sela ponovo ujedinila Hrvate, naši su sugovornici poželjeli da to zajedništvo potraje. Puno zdravlja, sreće i blagostanja. I da se više družimo i volimo. O mogućnosti bez razornih potresa, da se pandemija suzbije i da ovo jedinstvo koje je nekako nastalo zbog svih užasa da ostane i u nekakvom miru. Mirno tlo prije svega, evo, da smo svi dalje tak zajedni u ostalim danima u godini, to je to. Iz svega proizlazi da nas je 2020. godina naučila snazi, opstanku i upornosti. Ponesimo ta znanja, unadamo se bolju 2021. godinu.
Na kraju par obavijesti. Nakon što je grad Zaprešić osigurao interventnu pomoć građanima u obliku 2000 kuna jednokratno za obnovu krovova na obiteljskim kućama, 5000 kuna jednokratno građanima iseljenim iz domova po kućanstvu i 2000 kuna mjesečno za dugoročni smještaj građana iseljenih iz domova također po kućanstvu, župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić obišao je s predstavnicima Vlade Republike Hrvatske Zaprešićku infrastrukturu koja je teško stradala u potresu 29. prosinca. Više donosimo u sutrašnjim vijestima. Poštovani gledatelji, bile su to današnje vijesti. Gledajte nas i sutra u 12 i 17:30 sati. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav!